Međunarodna karnevalska povorka. Pusno maškarano vrijeme na Kvarneru započinje 17. siječnja, prema katoličkom kalendaru na dan Svetog Antuna. Riječko petogodišnje doba karnevala, započinje prvi petak po Antoniji, simboličnom primopredajom ključa grada Rijeke koje gradonačelnik predaje mestru Toniju, predstavniku svih riječkih maškara. Tom prigodom stručni žiri bira pratilju mestra Tonija, kraljicu riječkog karnevala. Ona mora biti najšarmantnija, najduhovitija i najrasplesanija među predstavnicama tradicionalnih karnevalskih grupa. 19. veljače s početkom u 12 sati održana je 29. međunarodna karnevalska povorka koja predstavlja finalni mimohod svih tradicijskih maski, karnevalskih grupa i alegorijskih kola. Riječki karneval otvaraju mestar Tonij, kraljica karnevala, uz pratnju riječkih mažuretkinja i tradicionalnih morčića. Međunarodna karnevalska povorka kulminacija je karnevalskih svečanosti u Hrvatskoj. Na riječkom korzu, uz najkvalitetnije karnevalske grupe iz Hrvatske, prodefilirale su i mnogobrojne maskirane grupe iz inozemstva, praćene pljeskom mnogobrojnih Riječana, kojima niske temperature kiša, a ni poznata riječka bura nisu prepreka uživanju u maškaranom ludilu. Karnevalsku povorku prati bogat glazbeni program, a za vrijeme njenog održavanja za sve zainteresirane organizirano je oslikavanje lica i prodaja karnevalskih suvenira. Karnevalske povorke i balovi na kojima je sudjelovalo austrijsko i mađarsko plemstvo, ruske kneginje i njemački baruni, počeci su sa kojima je Rijeka krenula u izgradnju svoje karnevalske tradicije. Karnevalski balovi prilika su za ugošćavanje i prezentaciju duha karnevala visokim gostima, uglednicima iz političkog, sportskog i javnog života. Tradicionalno im nazoče veleposlanici i konzuli akreditirani u Republici Hrvatskoj. Maskirani bal u nekadašnjoj guvernerovoj palači postaje tako vodeći društveni događaj u Hrvatskoj. I ove godine organizacija ovog prestižnog bala povjerena Rotary klubu Rijeka Sveti Vid, koji ga je uz podršku grada Rijeke i turističke zajednice organizirao u suradnji s Pomorskim i povijesnim muzejom Hrvatskog Primorja. Prihod donatorskog bala namijenjen je projektu Život bez ovisnosti za zdraviju mladost.
Riječku karnevalsku povorku tradicionalno završavaju najglasniji halubajski zvončari. Njihovi, na prvi pogled zastrašujući i ružni kostimi, u Riječanima bude vjeri da će zimi uskoro doći kraj. Iako se na prvi pogled može činiti kako je tu riječ o raskojasanoj zabavi, prema maškarama se na Kvarneru gleda s poštovanjem. Razlog je tome tradicija, koja je u 18. stoljeću spojila višestoljetne narodne poganske običaje tjeranja zime sa željom elite da se opusti Vrijeme karnevala u Rijeci popraćeno je bogatim glazbenim programom i u brojnim riječkim kafićima. U šatoru na Gatu Karoline Riječke, a u mjestima riječke okolice mladi su mogli uživati u tradicionalnim maskaranim tancima u lokalnim domovima kulture. A kako bi se osigurali da će nestati i sve zlo, po završetku karnevalske povorke u 20 sati na Adamićevu gatu i u akvatoriju Riječke luke organizirali su tradicionalno paljenje pusta na moru. U organizaciji karnevalske udruge Kompri, koji su u Riječku luku uplovili brodovima iz bakra. Na Antoniju tradicionalne karnevalske grupe iz Rijeke i okolice organiziraju dizanje pusta, lutke koju se optužuje kao krivca za sve loše što se dogodilo u protekloj godini. Pusta se podiže na stup srama, te mu se čita optužnica koja zapravo predstavlja satiričnu kritiku cijelom društvu. Nakon paljenja pusta, ključ grada se vraća gradonačelniku, čime simbolično završava riječko petogodišnje doba karnevala.